Miljana Kulić sinoć je pravila karambol Lazaru Čoliću Zoli. Ona je uletala u izolaciju i krenula na njega. Gažila ga je u glavu, a zadrugari su poskakali da je razdvoje. Potom je uletala u i a Zola je počeo svađu sa njom, dok je Filip car dao sve od sebe da je obuzda. Podsjetim, ovo nije prvi put da je Miljana napala Zolu. Ona je jednom muštiklom rascepila glavu dok je spavao. Odmah nakon incidenta Miljana je izvedena sinoć iz realitija. Nju su domaći mediji uhvatili ispred urgentnog centra gdje zapomaže i traži pomoć. Ona je sedala, pušila cigaretu i glasno vikala. Hoću da me pregledate. I sve vrijeme pravila haos ispred bolnice članovima koje je produkcija poslala s njom. Miljana je sinoć nakon žurke prolazila pored zole i Janite koji su sedeli u dvorištu, te se tom prilikom vratila i nasrnula na njih. Ona je napala Zolu, a obezbeđenje je doletalo i sklonilo Miljanu od njega. Dok je njena majka Marija Kulić sve vrijeme to posmatrala. Ostaje da vidimo da li će Miljana biti vraćena u zadrugu.